Povjerenje i digitalni zapisi u sveumreženim društvu. Tako otprilike glasi prijevod međunarodnog interdisciplinarnog znanstveno-istraživačkog projekta Inter pares trust, koji se bavi pitanjem povjerenja u elektroničke zapise i njihovim dugoročnim očuvanjem. A o tome će nam više informacija reći dr. znanosti Hrvoje Stančić, predsjednik katedre za arhivistiku i dokumentalistiku Odsjeka informacijske i komunikacijske znanosti Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Kako biste nam što jasnije predstavili Inter pares trust? Dakle, koja je njegova ključna zadaća? Tko se sudjeluje u tom projektu, jer među ostalima su i naši znanstvenici? Ključna zadaća projekta Inter pares trust je proučiti kako steći povjerenje u elektroničke zapise. Mnogi sudjeluju na tom projektu, riječ je doista o jednom velikom svjetskom projektu sa otprilike 340 sudionika iz cijelog svijeta. Podijeljeni smo u 7 timova. U Hrvatskoj je riječ o 8 institucija koje su uključene. To su osim Filozofskog fakulteta i našeg Odsjeka za informacijske i komunikacijske znanosti, Fakultet organizacije i informatike u Varaždinu, potom Hrvatski državni arhiv, Nacionalna i sveučilišna knjižnica, Srce, zatim Digitalni informacijski dokumentacijski ured Vlade Republike Hrvatske, FINA i jedna privatna kompanija Tehed. Koje ste istraživanja zasad proveli? Pa, zasad smo proveli jedno 5-6 različitih istraživanja. Ona su se uglavnom fokusirala na e-servise i mogućnost međusobnog povezivanja tih e-servisa kako na razini jedne države Republike Hrvatske, tako i ono što se popularno kaže, dakle prekogranični tijek podataka. Dakle, istraživali smo je li i to moguće. Kako da e-servisi ili institucije koje zapravo stoje iza njih osiguraju ili izbore povjerenje svojih korisnika i koje su te sve javne službe kod nas uključene u njih? Pa evo, počet ću od ovog posljednjeg. Znači, sustav e-građani u Hrvatskoj je napravio veliki pomak. Mi smo kroz jednu komparativnu analizu svih takvih servisa na razini Europske unije doista to rezultatom i pokazali. Tu su razni servisi uključeni, dakle od prijava poreza do ostvarivanja informacija o zdravstvu, izdavanje građevinskih dozvola i slično. Dakle, u tom kontekstu se može doista mnogo omogućiti građanima da manje stoje u nekim redovima i jednostavnije dođu do podataka, a druga stvar je naravno dugoročno očuvanje takvih zapisa. Tu se mora steći povjerenje u te sustave i ti sustavi ne mogu biti samo tako postavljeni, jer je riječ o informacijama koje je potrebno dugoročno čuvati, pa one moraju biti i autentične. Pa upravo nam je to nekako, čini mi se, laicima svima najvažnije pitanje kako se dugoročno čuvaju ti podaci i važni dokumenti, između ostalog i naši elektronički potpisi i koliko je to dugoročno, što to znači dugoročno? Evo, dakle, i zakon propisuje da se neki dokumenti moraju čuvati propisani broj godina, recimo isplatni listići 70 godina moramo očuvati, pa ako su oni u nekom sustavu u digitalnom obliku, velika je vjerojatnost da upravo zbog napretka informacijsko-komunikacijske tehnologije to neće ostati očuvano u okviru istog sustava 70 godina. Dakle, moramo raditi određene postupke konverzije formata zapisa, migracije s medija na mediji i slično, što su suvremeni arhivistički postupci i to je jedini način da nam to gradivo ostane očuvano. Dakle, jedna proaktivna briga o digitalnim elektroničkim arhivskim zapisima. Unatoč tim konverzijama i zastarijevanjima sustava postoje uvijek backup varijante koje zapravo garantiraju da će sve to ostati sačuvano. Uvijek volimo reći što ako se sustav primjerice sruši. To je nekakva već uobičajena rečenica, odnosno pojam za mogućnost kraha. Što se onda događa s podacima? Dakle, tu treba razlikovati dvije stvari. Jedno je backup, odnosno izrada sigurnosne kopije, što je zapravo jedna snimka stanja. Po arhivskim standardima trebali bismo uvijek imati barem jednu kopiju negdje blizu našeg sustava i jednu udaljenu minimalno 70 km na drugoj tektonskoj ploči upravo zbog pitanja havarije. No, to se bitno razlikuje od arhiviranja elektroničkog gradiva, pa onda arhiviranje možemo reći i u oblaku, jer arhiv zapravo znači jedan dodatni set podataka, dakle sadržaj, struktura, meta podaci o svemu tome, a ne samo snimka stanja. Dakle, stvari su bitno složenije kad je potrebno očuvati, pa evo i pitali ste me elektroničke zapise koji su digitalno potpisani, to su upravo oni smjerovi razvoja
razvoja koji sada istražujemo, jer digitalni zapisi koji su, pa kao što je to recimo i elektronička pošta, sad je Ministarstvo uprave i reklo da ćemo preći u cijeloj upravi na elektroničku poštu, ukoliko se ne uspostavi mogućnost provjere identiteta i neporecivost između sudionika u toj elektroničkoj pošti, zapravo takva elektronička pošta nema neku dokaznu vrijednost. A tu upravo je onda pitanje dugoročnog očuvanja, jer certifikati u tim digitalnim potpisima imaju rok trajanja koji je kraći od propisanog koje je potrebno čuvati. Spomenuli ste oblak. Često čujemo i englesku inačicu cloud. Dakle, to je čuvanje izvan određene institucije za koju znamo da dakle, stoji iza sakupljanja, odnosno arhiviranja naših podataka. Gdje je taj oblak? U kojoj zoni se on nalazi i koliko je on dugoročno održiv? Kad pohranjujemo podatke u oblak, zapravo mi nismo svjesni toga gdje se oni konkretno nalaze, osim ako nismo s nekim pružateljem usluga, dakle cloud service providerom, pružateljem usluga pohrane u oblaku, doista dogovorili da to primjerice bude za one ključne dokumente Republike Hrvatske, recimo na teritoriju Republike Hrvatske. Ako odaberemo bilo kakvu drugu uslugu, ti podaci mogu biti raštrkani bilo gdje na bilo kojem sustavu u svijetu i ne možemo biti sigurni dakle, gdje se oni nalaze. U trenutku neke potrebe za konverzijom, migracijom, što smo ranije govorili, pitanje je ono koje je ključno zbog očuvanja autentičnosti one migrirane i nove inačice je zapravo tko je vlasnik onih meta podataka o toj konverziji. Najčešće su to, jer nije ispravno regulirano ugovorom sa pružateljem usluga, to upravo ti pružatelji usluga. A to je ona ključna točka o kojoj moramo voditi nešto više brige. Kad uspoređujemo naše povjerenje ljudi u Hrvatskoj s povjerenjem ljudi u drugim zemljama, jer ovo je međunarodni projekt, što biste rekli? Imamo li povjerenja u ovakav način arhiviranja naših podataka? Pa to je svakako nešto na čemu mi moramo raditi u smislu građani. Informiranjem. Tako je, apsolutno, edukacijom i informiranjem i upravo zato dobro da o ovoj temi danas ovdje razgovaramo, ali isto tako je potrebno i da arhivi i suvremeni arhivisti koje mi školujemo na kraju konca na Odsjeku za informacijske i komunikacijske znanosti našeg Filozofskog fakulteta u Zagrebu, da pomognu stvarateljima arhivskog gradiva, ali i pružateljima usluga u oblaku, da ponude ispravnu uslugu, dakle ne samo pohrane u oblaku, nego i arhivske pohrane u oblaku. Sad ste mi dali šlagvord, doktore Stančiću, pa ću vam zahvaliti na ovom mjestu, na ovom razgovoru, a šlagvord se baš odnosi na edukaciju i informiranje. Vezano uz ovu temu i pohranu podataka, Sveučilišni računski centar Srce, naime ove godine obilježava 45 godina uspješnog rada i tim povodom poziva vas da ih posjetite danas od 15 do 18 sati i sutra od 10 do 14 sati i u stručno vodstvo možete upoznati moderni podatkovni centar, razgledati računalnu halu srca, provjeriti gdje se čuvaju vaši podaci i naravno naučiti nešto novo. Svoj dolazak možete najaviti i vrijeme posjeta rezervirati na mail adresi helpdesk@srce.hr. Inače sve informacije o srcu i o njihovim djelatnostima možete naći na web stranici srce.unizg.hr.